Šezdeset i dva Tu Postavljanje pitanja jedan Stile sprašmol, id Učiti Lero Učeli učenici puno? Lero i livene ne, uče malo. Nej, de lehre lit. Pitati. Sprav. Pitate li često učitelja? Sprover du tit Ne, ja ga ne pitam često. Nej, ja sprover ham ikke tit odgovoriti Svaro. Odgovorite, molim vas. Ja sa vänligt avsvar. Odgovaram. Ja i svarer. Raditi Arbete. Radili on upravo. Arbeta han da, on upravo radi. Je, yeah, hen arbeite Dolaziti. Kome? Dolaziteli. li? Koma i? Da, dolazimo odmah. Je, yeah, vi komo om lit? Stanovati. Bu. Stanujete li u Berlinu? Portu i Berlin? Da, stanujem u Berlinu. Je, ja je poji Berlin.